Svemogući Bože, u Tvoje sveto ime prizivam Tvoju moć i milost. Molim Te, dođi u ovu kuću i očisti je od svake zle sile i negativnosti. Neka Tvoje svjetlo obasja svaki kutak ovog doma. Neka Tvoja ljubav ispuni svaki zid i neka Tvoja prisutnost donese mir i sigurnost svim stanovnicima. Molim Te, Bože, neka se Tvoja božanska zaštita proširi na svaku sobu, svaki hodnik, svaki prozor i vrata. Gospodine Isuse Kriste, Tvojom snagom i autoritetom, molim Te, ukloni svako zlo koje pokušava da uđe ili prebiva u ovoj kući. Ukloni sve što je negativno, tamno i zlonamjerno i ispuni ovo mjesto mirom, ljubavlju i sigurnošću. Neka svaki kutak ove kuće bude prožet Tvojom božanskom prisutnošću. Očisti ovaj dom od svake loše energije, od svakog zla koje bi moglo naškoditi nama ili našim voljenima. Bože, molim Te, zaštiti nas od svih vidljivih i nevidljivih neprijatelja. Neka svaka zla misao, zla namjera i zli duhovi budu prognani iz ove kuće. Neka svaki kutak bude ispunjen Tvojom božanskom ljubavlju i svjetlošću, donoseći mir i harmoniju svima koji ovdje žive. Neka Tvoj sveti duh prebiva u ovoj kući, čineći je svetim mjestom gdje ljubav i radost vladaju. Neka anđeli čuvari budu postavljeni na svaki ulaz, svaki prozor i svaki prolaz, da čuvaju i štite ovu kuću od svakog zla. Neka svaki anđeo nosi svjetlost i ljubav, stvarajući neprobojnu zaštitu oko ovog doma. Neka Tvoje svjetlo sija kroz sve prozore, prožimajući ovu kuću Tvojom božanskom prisutnošću. Neka Tvoji anđeli budu stražari, čuvajući nas od svakog zla koje bi moglo pokušati ući. Sveti Mihajle Arkanđele, brani nas u boju, budi nam zaštita protiv zloće i zamki đavla. Neka Bog obuzda njega, ponizno molimo, i Ti, vođo nebeskih vojski, Sotonu i sve zle duhove koji vrebaju svijetom na propast duša, božanskom snagom u pakao sruši. Neka Tvoja snaga i hrabrost budu uz nas, čuvajući nas od svih nevolja i opasnosti. Neka Tvoja moć bude naša zaštita, braneći nas od svakog zla koje bi moglo zadesiti nas. Molim Te, Gospodine, zaštiti našu obitelj, naše prijatelje i sve one koji ulaze u ovaj dom. Neka svatko tko uđe osjeti Tvoj mir, Tvoju ljubav i Tvoju prisutnost. Neka svaki član ove kuće bude ispunjen Tvojom božanskom mudrošću i vođenjem, kako bismo uvijek činili ispravne odluke i živjeli u skladu s Tvojom voljom. Neka Tvoje svjetlo vodi naše korake i čuva nas na svakom putu. Bože, molim Te, očisti i posveti ovu kuću. Neka svaki kutak bude ispunjen Tvojom ljubavlju i milošću. Neka svaki zid odražava Tvoju božansku prisutnost, stvarajući mjesto mira i sigurnosti za sve koji ovdje žive. Hvala Ti, Gospodine, što nas čuvaš i štitiš. Neka Tvoj mir bude s nama, sada i uvijek. Hvala Ti, Gospodine, na Tvoje neprestanoj zaštiti i blagoslovima. Molim Te, vodi nas i čuvaj nas od svakog zla. Neka Tvoja ljubav i mir budu s nama svakog dana, jačajući našu vjeru i donoseći radost u naše živote. To Te molimo po Kristu Gospodinu našem. Amen.